15 načina kako poštovati sebe. Prvi, prestani moliti ljude za pažnju ili ljubav. Drugi, prepoznaj svoju vrijednost. Shvati koliko vrijediš i nemoj se zadovoljiti s manje. Treće, jasno postavi granice. Odredi što prihvaćaš, a što ne. Četvrti, prestani brinuti za ljude koji ne brinu za tebe. Peti, nauči reći ne bez osjećaja krivnje. Šesti, smanji posjete ljudima koji ti ne uzvraćaju pažnju. Sedmi, nemoj dopustiti da te tuđa mišljenja kontroliraju. Osmi, ne sudjeluj u tračevima o drugim ljudima. Deveti, izbjegavaj omalovažavati sebe. Deseti, ako ti ne duguju novac, 2 propuštene pozive su dovoljne. Ako im je stalo, javit će se. 11. Budi osoba koja više daje nego prima. 12. Ne idi tamo gdje nisi pozvan, a kada si pozvan, nemoj predugo ostajati. 13. Tretiraj ljude onako kako zaslužuju. 14. Budi dobar u onome što radiš. Trudi se biti najbolji. 15. Ulaži u sebe. Čini ono što te čini sretnim. Tvoj budući ja bit će ti zahvalan.